Meditacijom do Božića. Dolazim, Gospodine, tebi ovakav kakav jesam, ovakva kakva jesam, sa svim svojim kvalitetama i slabostima. Želim biti u tvojoj prisutnosti. Možda mi je korak danas umoran, polagan, a možda i trčim prema tebi, ali odabirem tvoju stazu. Želim ići s tobom prema vrhu. Neka mi tvoja svjetlost obasjava put. Poslušajmo tekst iz knjige proroka Izaije. Viđenje Izaije, sina Amosova, o Judeji i Jeruzalemu. Dogodit će se na kraju dana. Gora doma Gospodnjeg bit će postavljena vrh svih gora, uzvišena iznad svih bregova. K njoj će se stjecati svi narodi, nagrnut će mnoga plemena i reći: hajde, uziđimo na goru Gospodnju, u dom Boga Jakovljeva. On će nas naučiti svojim putovima, hodit ćemo stazama njegovim. Jer iz Siona će zakon izaći, iz Jeruzalema riječ Gospodnja. On će biti sudac narodima, mnogim će sudit plemenima, i oni će mačeve prekovat u plugove, a koplja u srpove. Neće više narod dizat mača protiv naroda, nit se više učit ratovanju. Hajde, dome Jakovljev, u Gospodnjoj hodimo svjetlosti. Prorok Izaija donosi sliku raja, vječnosti koja dolazi na kraju dana, na kraju života. Gora Gospodnja uzvišenija je od svih gora. To je mjesto kamo svi narodi idu, mjesto susreta s Ocem, mjesto mira. Mogu si zamisliti kakvi su putevi koje vode do vrha gore. Kakav je osjećaj biti na vrhu te gore, na tom mjestu susreta? Život je put i svaki dan izabirem kojim ću stazama koračati. Koje staze ja odabirem u svom životu i gdje me one vode? Moji izbori, odluke, odnosi s ljudima, vode li me pravim putem prema vrhu gore? Thank you.
Na ovom putu Izaja nam daje sigurnost da nismo sami. Najavljuje dolazak riječi Gospodnje, dolazak Krista koji nas vodi, koji je put, ali i putnik. Krist koji želi koračati sa mnom. U kojoj sam mjeri slobodan, slobodna, dopustiti Kristu da me vodi? Kako je moje povjerenje prema njemu? Što me tu zaustavlja? Ne dopušta mi da mu vjerujem i prepustim se njegovu vodstvu. Božja riječ me poziva da hodam u Gospodnjoj svjetlosti. Bog mi po svojoj riječi progovara. Viđenje Izaije, sina Amosova, o Judeji i Jeruzalemu. Dogodit će se na kraju dana. Gora doma Gospodnjeg bit će postavljena vrh svih gora, uzvišena iznad svih bregova. K njoj će se stjecati svi narodi, nagrnut će mnoga plemena i reći: hajde, uziđimo na goru Gospodnju, u dom Boga Jakovljeva. On će nas naučiti svojim putovima, hodit ćemo stazama njegovim. Jer iz Siona će zakon izaći, iz Jeruzalema riječ Gospodnja. On će biti sudac narodima, mnogim će sudit plemenima, i oni će mačeve prekovat u plugove, a koplja u srpove. Neće više narod dizat mača protiv naroda, nit se više učit ratovanju. Hajde, dome Jakovljev, u Gospodnjoj hodimo svjetlosti. Ti me, Gospodine, pozivaš na put s tobom, na put prema svjetlosti, prema susretu s tobom. Ti želiš da ja dođem do vrha tvoje gore. Podari mi, Gospodine, hrabrosti da krenem na put s tobom i daj da vjerujem tvome vodstvu. Oslobodi me strahova i udijeli mi milost da prepoznam tvoj put i da ga slijedim.
O Emanuele, spase blag, zakonošo i kralju naš, ti nado sviju naroda, što milostivih izbavljaš. O, dođi sa neba, gospodine i Bože naš, da spasenje nam vječno daš. Meditacije pripremili Pater Tvrtko Barun i Centar za duhovnost i kulturu Ignacije. Urednica Blaženka Jančić.